Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Vlada je odlučila ublažiti mjere uvedene radi suzbijanja pandemije izazvane koronavirusom. Mjere će se popuštati u tri faze. Prva počinje u ponedjeljak, preostale 4. i 11. svibnja. U ponedjeljak će biti uspostavljen javni gradski i međugradski prijevoz, a za 10 dana, ostane li epidemiološka slika dobra, primjerice moći ćete i kod frizera. No što smo u posljednjih mjesec dana naučili o koronavirusu? Koliko nam se promijenio i kakav će biti život u budućnosti? Što nam slijedi popuštanje mjera? Što ćemo dobiti serološkim testiranjima i kada možemo očekivati cjepivo? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Vili Beroš, ministar zdravstva. Dobro večer. Dobro večer. Profesorica Alemka Markotić, ravnateljica Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Dobro večer. Dobro večer. Docent Rok Čivljak, zamjenik ravnateljice Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Dobro večer. Dobro večer. Marica Trogrlić, glavna sestra iz Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Dobro večer. Dobro večer. I na Skype vezi očekuje nas dr. Večeslav Bergman, izlječen od bolesti COVID-19. Dobro večer i vama. Dobro večer i vama. Pred sam početak emisije imali smo priliku pogledati i ekskluzivni dokumentarni film Borci protiv koronavirusa, kolegice Ruže Ištuk, o tome kako izgleda borba protiv tog virusa u klinici dr. Fran Mihaljević. Film je snimljen u posebnim uvjetima, a i naša ekipa bila je pod punom zaštitnom opremom. Evo što smo izdvojili iz tog filma. Primamo pacijente kojima se uzimaju bris ili trebaju pregled. A strah nas je sve pomalo jer smo svi u nepoznatoj situaciji, ali to je naš posao i svakako su pacijenti na prvom mjestu. Sad smo na našem odjelu za izolaciju, kojeg smo pretvorili privremeno u jedinicu intenzivnog liječenja. Tu je 14 bolesnika na mehaničkoj ventilaciji, odnosno na respiratoru. Dakle, to su svi bolesnici koji su kritično, dakle, životno neposredno ugroženi. Dakle, njima su pluća zatajala, više ne mogu dostavljati kisik u tkiva i onda ih se stavio na aparat za disanje. 37,9 je bila najveća temperatura i kašljucao sam, ali već unatrag 2 mjeseca ja već kašljem. I nakon toga je bila opća slabost, ali ne tolika da se ne mogu kretati. U jednom trenutku sam razmišljao, dajem dušu Bogu, a Bog je neće. Tako mi je bilo teško. Ja sam prošao transplantaciju, koja moram priznati mi je bila, ne znam, ili zato kad je odmah od 5 godina vremenski, koja mi je bila nekako psihološki puno lakše nego ova borba sa koronavirusom. Virus je još uvijek u konačnici nepoznanica za pacijente koji imaju, recimo, teži oblik, koji imaju infiltrate na plućima, imaju popratne teže bolesti, njima damo na izbor informirani pristanak i kod nas je za sada lijek izbora hidroksiklorokin, odnosno klorokinski preparati, lijekovi koji se koriste inače za liječenje malarije. Vani je hladno, vani je puše, dakle padao je i snijeg. Dakle, to su bili vrlo teški trenuci. Kada smo mi morali te bolesnike sve iz soba evakuirati na dvorište naše klinike, dakle, pacijenti su bili promrzli, potreba za kisikom je bila. Dakle, sav rad se obavljao u okolini klinike. Do potresa, znači do 6 i nešto smo mi tu bili radili, ujutro, po noći, cijelu noćnu smjenu zapravo i onda smo tad bili stali i unutar valjda 10 sati smo cijeli laboratorij zapravo preselili u prostorije kolega, tako da sam sad tamo gužvamo s kolegama i kažem, predvečer smo opet bili u pogonu. Tada smo selili uređaje, ne znam, vrijedne 600-700 tisuća kuna na kojem radimo dijagnostiku i ono, srećom nisu nastradali. Pa emocionalno najteže mi je odvojeno zapravo od moje obitelji. Evo sad malo drhti glas, nisam zagrlila svoju djecu već mjesec dana. Ja bih svakom od toga, ko krši samoizolaciju, ja bih ga doveo ovdje, pa da vidite bolesnike koji su prošli najgore u ovoj cijeloj priči i da je možda svako od nas možda tome doprinio svojim ponašanjem. Ovaj virus nas puno toga uči. Ono što su rekli,
da je puno toga i pokazuje. Bolji ljudi su puno bolji, lošiji su još lošiji, ali to je tako. A na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras dajemo vama, poštovani gledatelji, priliku da pitate naše goste sve što vas zanima o koronavirusu. Neka od pitanja izdvojit ćemo i pročitati malo poslije, a gosti će, nadam se, dati odgovore. Ministre, virus već mjesec dana otprilike držimo pod kontrolom. Premijer je danas najavio popuštanje nekih mjera. Ipak, postoji li strah od popuštanja nekih mjera i gdje ste, s kojim mjerama nekako najoprezniji? Pa ne bih rekao strah, ali oprez mora biti tu. Dakle, 59. dan je od pojave ovog virusa u Republici Hrvatskoj. Imamo 1981 bolesnika, danas 31 novi. Sve su to podaci koji ukazuju da situaciju držimo pod kontrolom. Da mi je netko na početku ove epidemije rekao da ćemo čitavo vrijeme zadržati linearni rast bez značajnijeg opterećenja zdravstvenog sustava, a gledajući ono što se dešavalo u susjednim državama, rekao bih da je to gotovo nemoguće. Međutim, ipak smo to polučili. Dakle, pravovremena reakcija vlade, predan rad stručnjaka, adekvatne mjere i ono što je najvažnije, odgovornost građana, polučili su ove rezultate. Međutim, moramo znati da je više pitanje nego odgovora kad je reč o ponašanju ovog virusa i da moramo biti krajnje oprezni. Međutim, izvjesno je da u čitavom svijetu dolazi do ovakvog planiranog popuštanja mjera. I to se upravo radi zbog održavanja balansa između tog očuvanja zdravlja kao prioriteta, ali isto tako i nastavka normalnih životnih aktivnosti. Prema tome, ovo je jedna faza koja je bila očekivana, ona je sada došla. Mi smo sretni što do sada nije bilo znatno drugačije i što smo izbjegli scenariju nekih drugih država, međutim, potpuno je jasno da opreza nikad dosta. Isto tako je potrebno naglasiti da sve ove planirane mjere popuštanja su reverzibilne. Prema tome, mi ćemo imati priliku, s obzirom na inkubacijski period koji je najčešće 6-7 dana, ali može ići i do 14 dana, procjenjivati učinak ovih mjera i brzo reagirati. I ta brzina reakcije od osnovne važnosti u nastavku ovog odgovora na epidemiju. Dakle, i dalje oprezno, iako se mjere popuštaju, vidjet ćemo kako će se situacija odvijati. Profesorice Markotić, bili smo u ovom studiju prije 2 mjeseca, početkom veljače, otprilike kada je bila situacija ozbiljna u Wuhanu, kada smo uspjeli povući naše studente, studenticu Ana Mariju koja je bila na Skype-u. Razgovarali smo o svemu tome. Ja kao novinar, voditelj, mislio sam neće se to dogoditi kod nas. Jeste li vi mislili da će se dogoditi početkom veljače? A vidite, mi smo se svi nadali da možda neće. Međutim, vrlo realno i vrlo svjesni što takve epidemije, gledajući sve što se događa u Wuhanu, smo se počeli pripremati, svjesni da se te sve može slično dogoditi i u Europi. Činjenica je da smo se mi kao klinika i kao društvo za biosigurnost i biozaštitu i ostala naša društva stručna počeli već u siječnju pripremati, nabavljati polako zaštitnu opremu, provjeravati što imamo, održavati edukaciju. Tu svi kolege koji su tu i brojni drugi su već sudjelovali u nekakvom treningu oblačenja, svlačenja. Onda smo prijavili taj tečaj u HAZU koji je bio 14. veljače gdje smo pokušali kolege, odaziv je bio ogroman, kolege educirati o prvim informacijama o tom virusu. Ministar Beroš je također bio u kontaktu kontinuirano s nama i ministarstvo i svi, dakle, relevantni. Mi smo se pripremali, želeći da ne bude, ali svjesni da će možda biti slično tako. Jesu li kritični tjedni iza nas? Ne znam. Evo, ne znam. Mi svi želimo da da. Vjerujem da ako budemo se ovako odgovorno i racionalno ponašali i također polako otpuštali mjere kako smo ih uvodili, da imamo šansu biti jako dobri i dalje. Međutim, ako to pokvarimo silnom željom da sad nadoknadimo nešto što nismo negdje išli, bili i tako dalje i počnemo se nedovoljno odgovorno ponašati, onda bi mogla biti druga epizoda puno lošija. Je li vas ikada u proteklih mjesec dana bilo strah da će situacija izmaći kontroli?
Sigurno smo promišljali, gledajući u okolnim zemljama što se događalo. Računali smo i mi ove najgore scenarije i najgore brojke i kalkulirali ako je u Italiji toliko ljudi na respiratoru, koliko će onda odnosu na broj stanovnika biti kod nas, jel imamo dovoljno svega, kako ćemo sve to skupa uspjeti izdijagnosticirati, smjestiti, gdje, koliko liječnika, koliko svega. Dakle, da, bilo je situacija kad smo mislili valjda ćemo uspjeti to sve izdržati. Mm-hmm. Docent Čivljak, vratimo se malo na film koji smo vidjeli prije Otvoreno, kolegice Ruže Ištuk. Vi ste bili jedan od suradnika na tom filmu. Kako je došlo uopće do te ideje? Kada se počeo stvarati film? Ja koji sjedim s kolegicom u redakciji, evo do vikenda nisam pojma imao da se radi neki film. Ja do prije mjesec dana nisam znao tko je Ruže Ištuk. I onda se jednog dana, negdje točno prije mjesec dana, mislim da je to bilo dan dva nakon potresa, pojavila na porti jedna mala, sitna žena s kojom je povezala ravnateljica profesorica Markotić. I u tom trenutku moram priznati da zadnje što mi je trebalo, to mi je trebao novinar kojeg se trebao razvoziti po bolnici. Jer smo mi bili toliko u stresu od svega što nam se dogodilo, od korone i od potresa, da smo bili izbezumljeni u strahu i prenapregnuti poslom i strahom za naše bolesnike, za naše obitelji. I nisam uopće tog trenutka shvaćao čemu novinar u bolnici i uistinu nisam imao i vremena i volje za to. I onda kad sam upoznao vašu kolegicu, novinarku Ružu Ištuk, danas mjesec dana nakon tog događaja, mogu reći da ona uistinu heroina ove hrvatske epidemije koronavirusa, pa sam ima večeras evo u studio došao sa tri ruže, za koju ovu najveću poklanjam virtualno ovako našoj Ruži Ištuk. Dobro. Jer da nije bilo nje, mi danas ne bi gledali ovaj film koji smo večeras pogledali na televiziji. A ona je po meni najhrabrija žena i prva žena koja je ušla u našu bolnicu kada su se svi bojali zarazne bolnice, nas liječnika, zdravstvenih djelatnika. Ona je ušla prvo snimiti jednu reportažu za Dnevnik. A onda iza toga kad je shvatila što se zbiva iza te naše porte, ona je počela suosjećati s nama, zdravstvenim radnicima i sa bolesnicima. I onda je zamolila mogu li doći i sutra. Pa rekao sam dobro, nek dođe, ajde još jedan dan, izdržat ćemo još jedan dan. A onda je pitala mogu li doći i sutra. I onda mi je rekla da u biti ona toliko bila impresionirana tim što se u skromnim uvjetima u našoj bolnici sve zbiva, što javnost uopće nije znala ni do danas, ne zna koju smo mi dramu i tragediju prošli. Onda je u njoj sazrela ta ideja o ovom dokumentarcu. Ja sam pružio podršku jer sam shvatio, iako tada ljudi oko mene nisu shvaćali da bi se mi tim trebali baviti, da ukoliko ona ne snimi ovaj film, mi danas nećemo moći svjedočiti i u budućnosti svjedočiti što se zbivalo u tim danima u Hrvatskoj za vrijeme korone i za vrijeme potresa. A kako su i ovu epidemiju iznjedrile nekako u našoj klinici žene, imam još dvije ruže, od kojih jednu ću evo ovako iz daljine pokloniti našoj ravnateljici. Dobro. Bez koje ja ne vjerujem da bi mi na ovaj način se uspjeli odbraniti od ove korone. I sestri Marici Trogrlić još jednu ružu ovako iz daleka, jer bez sestara i sestrinstva naši bolesnici sigurno ne bi bili danas tu gdje jesu među nama, da sestre nisu pružile njima sve ono što su pružile ovih dana, pa im ja zahvaljujem. Da. Gospođo Trogrlić, vi ste glavna sestra na odjelu intenzivne njege. Vidjeli smo ovaj isječak iz filma da dugo niste zagrlili svoju djecu. Kako komunicirate sa obitelji? Pa normalno komuniciram sa obitelji, samo držimo na daljinu. Držimo socijalnu distancu i evo, nema topline, nema onog dodira. To smo sad malo zapostavili. Kako je biti u zaštitnoj opremi 4 sata? Kakva je to procedura? 4 sata, onda 10 minuta možete na zrak? Jako je zapravo taj postupak oblačenja i skidanja zaštitne opreme jako važan u našem radu iz razloga što se oprema mora obući pravilno i 4 sata dok ste vi u izolaciji, vruće vam je, znojite se, sav posao koji treba obaviti oko bolesnika je jako zahtjevan, pogotovo sa intenzivnim bolesnicima. Trebate biti i urediti bolesničke sobe, počistiti, dezinficirati, zbrinuti otpad, tako da ima dosta posla koje obavljaju naše medicinske sestre, koje su stvarno velike heroine u ovoj cijeloj epidemiji.
koja nas je zadesila. A kad se skida zaštitna oprema, to je onaj ključni trenutak na koji svi moramo paziti. Treba se prvo ozračiti 10 minuta na balkonu, skida se zaštitna oprema na otvorenom prostoru i polako, bez ikakve žurbe, kako bi se pravilno skinula da se ne ugrozi zdravlje zdravstvenih djelatnika. Evo, pogodio nas je i potres, nestalo je struje, pacijenti su bili na respiratoru. Kako je to sve izgledalo u tim situacijama? U tim situacijama isto su medicinske sestre veliki teret podnijele. Oni bolesnici koje smo mogli evakuirati iz naših bolesničkih soba bili su smješteni u šatorima pod kisikom, a bolesnici koji su bili na respiratorima ostali su na odjelu i onda je svakih nekoliko medicinskih sestara odlazilo i brinulo se o tim bolesnicima u tim uvjetima. Idemo do doktora Bergmana koji je na Skype vezi u svom domu. Doktore, koji su vaši simptomi bili? Pa ja sam prve simptome počeo osjećati tamo negdje petak, dva dana prije potresa. Počela me tresti groznica, osjetio sam suhoću u ustima i nekakvu slabost. Ma to sam pridavao, dakle, posto koji sam obavljao tjedan dana ranije jer smo imali ozbiljne pripreme Doma zdravlja Zagrebačke županije za nove uvjete rada koji su bili pred nama. I tako je to trebalo jedno 4-5 dana i onda više nisam mogao izdržati. Dakle, doma otišao sam na testiranje i dok mi je doktor Šostar javio da sam pozitivan, odmah sam nazvao mog dragog ministra, profesora Beroša i on mi je omogućio dakle, da vrlo brzo budem smješten u kliniku za infektivne bolesti. I još jedan put, evo, koristim priliku gostima u studiju, oni su svi moji spasitelji, da im se od srca zahvalim kad sam evo živ i da mogu sudjelovati danas u ovoj emisiji. Da. Kako je to izgledalo na samoj klinici, u samoj klinici? Ma, gledajte, ja sam 8 dana imao temperaturu 39, povraćao sam imao sam stalno groznicu, glava me je bolila, dakle, ne znate da li je gore po danu ili po noći. Horor, ukratko opisano horor. Tih 8 dana ću pamtiti cijeli život. Da, rekli ste mi danas kad smo dogovarali ovo vaše gostovanje, ne želim to nikom i ne ponovilo se meni. Naravno. Sada ste u svom domu, jeste li još pod nekim mjerama? Ja sam dva puta testiran i oba dva testa su pokazali da sam negativan. Do 23. sam trebao biti u kućnoj izolaciji i u ponedjeljak počinjem raditi. Da, kako se sada osjećate? Je li sve u redu ili ste još malo umorni od svega? Ne. Osjećam se odlično, ali primjećujem da nemam snagu. Dakle, ja stanem na trećem katu bez lifta. I prije sam po dvije stepenice lovio idući u svoj stan. A sad definitivno ne mogu u jednom komadu doći do stana. Moram barem jedan put stati da se odmorim da bi mogao doći do stana. Dakle, nedostaje mi snaga i rekli su mi u bolnici da je oporavak od te bolnice mjesec do dva. Od te bolesti mjesec do dva. Vaša obitelj? U mojoj obitelji su svi doktori. Dakle, jesu bili u karanteni? Bili su zbog mene u izolaciji i supruga i čeri i zet. Svi su bili u izolaciji zbog mene i svi su bili negativni na testiranju. Kada počinjete raditi? U ponedjeljak. Dobro. Hvala vam na ovom uključenju u Otvoreno i svako dobro. Hvala i vama i još jedan put pozdravite moje spasitelje u studiju. Evo, jednog od njih postavljamo i sljedeće pitanje. Ministre, kako se sve ovo s koronom odrazilo na zdravstveni sustav? Kako i kada će se zdravstveni sustav vratiti u normalu? Što konkretno to sve znači? Dakle, imali smo pacijente koji su za neke pretrage naručeni, koji su trebali biti operirani. Jasno. I kako će to izgledati pod mjerama? Čekaonice su uvijek pune. Ono što je od osnovne važnosti da smo pokazali da je naš zdravstveni sustav fleksibilan i da je u mogućnosti relativno brzo odgovoriti i transformirati se na ovu ugrozu koja je postojala. Međutim, ako se prisjetimo samih početaka, rijetki će se vjerojatno sjetiti da sam određenim dopisom
čak i zamolio da se ne ukida hitni program u pojedinim zdravstvenim ustanovama. Jer mislim da je to bilo negdje krajem drugog mjeseca. Iz potpuno opravdanih razloga pojedine zdravstvene ustanove su umislile da bi već u tom trenutku trebalo ukinuti hitni program. Međutim, nekako promišljanje mojih službi stručnih u ministarstvu i moje osobno nije bilo tada tako. Dakle, to je, mislim, bilo 26.2. Ali s obzirom da se od tada u početkom drugog mjeseca, trećeg, desilo puno drugih stvari. Mi smo 13. trećeg poslali ipak uputu da se hladni program odgađa i da preporučimo smanjiti opseg drugih zdravstvenih usluga, s time da smo posebno naglasili da sve one hitne, urgentne situacije moraju se rješavati, da se rješavaju, dakle, i kronični bolesnici i posebice onkološki bolesnici. To je, dakle, bila uputa koja je tada otišla. Mi nikom nismo zabranili neke aktivnosti, ali smo sugerirali da se smanji broj upravo zato da se izbjegnu gužve u čekaonicama, da se omogućava držanje tog fizičkog razmaka. I od tada do danas funkcioniramo u tome modu. Međutim, upravo zahvaljujući činjenici da je epidemiološka situacija pod kontrolom, da zdravstveni sustav nije pretjerano opterećen, pogotovo u nekim županijama koji imaju iznimno mali broj oboljelih, sada smo mišljenja da treba polako aktivirati zdravstveni sustav u onom opsegu koji je preporučljiv za ovu fazu. I negdje, dakle, do kraja tjedna ili početkom sljedećeg tjedna, jer je sutra već petak, biti će izdana vrlo egzaktna uputa o načinu reaktivacije zdravstvenog sustava. Mm-hmm. Međutim, kao i za većinu drugih životnih djelatnosti, biti će potrebno pridržavati se osnovnih epidemioloških postulata i održavanja te fizičke distance i svih drugih higijenskih mjera, i tome će se naročita pažnja pridavati. Dakle, morat ćemo voditi računa o naručivanju bolesnika, o izbjegavanju gužvi u čekaonicama i svih onih stvari koje nisu dobre jer omogućavaju širenje virusa. Tako da to će biti jedna nova prilagodba zdravstvenog sustava. Međutim, određene kapacitete moramo i dalje držati u pripremi i čuvati za slučaj da situacija ponovno eskalira. Mm-hmm. Zato sam na početku i rekao da je od osnovne važnosti brzina transformacije i reakcije zdravstvenog sustava. Mm-hmm. Da, koliko su zapravo bili zdravstveni djelatnici izloženi? Nekako najviše u dvije klinike, ako se ne varam, KBC Zagreb, da. Vaša iz koje ste sestre Milosrdnice, ravnatelj čak. Da. Međutim, izvjesno je da je klinika za infektologiju bila primarna naša ustanova koja je dala najveći obol do sada u borbi protiv ove bolesti. A isto tako veći bolnički centri poput Rebra, Dubrave i KB Sestre Milosrdnice bile su izloženi i imali smo u nekoliko slučajeva proboj virusa unutar zdravstvenog sustava, što je od početka bio naš osnovni problem, kako sačuvati taj segment. Međutim, zahvaljujući promptnoj reakciji epidemiologa, njihovim brzim izvidima, detektiranju kontakta, izoliranju kontakta, svaki od tih proboja bio je limitiranog učinka, tako da većih ispada u zdravstvenom sustavu na sreću do sada nismo imali. Bilo nekih medijskih napisa oko ravnatelja Zovaka? Da, bilo je. On je, dakle, na čelu velike zdravstvene ustanove. Čitavo vrijeme je radio na tom poslu, dakle, i više nego što je trebalo. Bio je u određenoj situaciji, ali nikad dokazani kontakt oboljelima, iako je u upravi bilo nekoliko osoba koje su na kraju pozitivni, imali su blaže simptome. On od epidemiološke službe nikad nije detektiran kao direktan kontakt i nikad mu nije preporučena određena mjera samoizolacije. On se testirao u nekoliko navrata u komunikaciji sa epidemiolozima. Bio je, mislim, 2 ili 3 navrata negativan, a posljedku i pozitivan. Sada su sa 2 testiranja potvrđeno da je negativan i mislim da se vratio na posao ovih dana. Docent Čivljak, infektolog ste. Oboje ste infektolozi. Prijemno-trijažna djelatnost. Što je vaš posao zapravo? Ja sam u biti do epidemije COVID-19 obnašao dužnost pročelnika Zavoda za akutne respiratorne infekcije i bavim se respiratornim infekcijama. Međutim, u trenutku kada je počela epidemija, zahtjevi u našoj prijemnoj ambulanti, koja je inače prostorom vrlo mala i skučena, su postali tako veliki i priliv bolesnika bio tako velik da smo shvatili na nivou uprave bolnice da moramo reorganizirati ne samo prijemnu službu, već i cijelu bolnicu i sve odjele,
jer smo se pripremali za prihvat sve većeg broja, očekivani prihvat većeg broja osoba zaraženih SARS-CoV-2 virusom, što se i pokazalo. I na vrijeme smo uspješno uspjeli reorganizirati bolnicu, a to je zahtjelo da se taj prijemni punkt, dakle prvi kontakt sa bolesnicima, organizira negdje što dalje od samih zgrada gdje se nalaze bolesnici, jer su u to vrijeme još uvijek ležali bolesnici u našoj bolnici koji nisu bili zaraženi koronavirusom. I mi smo to onda prebacili na naš parking, dio parkinga, gdje smo napravili kontejnere smo donijeli i u tim kontejnerima napravili taj primarni trijažni punkt gdje je napravljena organizacija da mladi liječnici rade trijažu. Svaki prvi kontakt sa bolesnikom odrađuje administrator, medicinska sestra, trijažna, potom i liječnik i oni određuju razinu ugroženosti bolesnika i procjenjuju ide li bolesnik na jednu razinu, primarnu razinu pregleda tu u kontejneru gdje se uzimaju samo brisevi, da li ide na drugu razinu pregleda u našu regularnu prijemnu ambulantu ili se prima na odjel zbog težine bolesti u kojoj je došao ili se prima direktno u intenzivnu jedinicu. I to je zahtijevalo, dakle, i veći broj ljudi, veći broj medicinskih sestara i veći broj prostora kojeg mi nismo imali u knjižici, u bolnici tog trenutka. I zato smo dodavali jedan po jedan kontejner i zato to sad tako naš parking izgleda. Koliko ljudi je prošlo u ova dva mjeseca? Dakle, mi smo u ova dva mjeseca od početka epidemije kroz te kontejnere prošlo je 6919 bolesnika do današnjeg dana. Nastavit ćemo razgovor u studiju. Idemo pogledati što o cijeloj situaciji kaže profesor dr. Josip Car, inače stručnjak za zdravstvene sustave s Imperial College-a u Londonu, direktor Centra za istraživanje narodnog zdravlja i direktor suradnog centra Svjetske zdravstvene organizacije za digitalno zdravlje i zdravstvenu edukaciju u Singapuru. U Singapuru je sada rano jutro, pa smo razgovarali uoči početka emisije putem Skype-a. Profesore Car, evo u Hrvatskoj se počinje s popuštanjem mjera u tri faze. Imali smo linearan rast, sve držimo pod kontrolom. Što je još pred Hrvatskom? Pa, prvo kao prvo bih želio reći da to što je Hrvatska postigla je zaista veliki uspjeh koji nas svrstava uz bok najuspješnijim državama svijeta u borbi sa COVID-om. To nije slučajnost. To je zaista rezultat pravih i pravodobnih mjera vlade, a isto tako velika, velika pohvala pučanstvu i građanima koji su iznimno odgovorno prihvatili te mjere koje nisu lake. Ja sam toga jako svjestan i svi smo mi toga svjesni da pridržavati se tih mjera nije lako. I ono što nam sad slijedi sa tim otvaranjem je, naravno, mi trebamo nastaviti sa životom, sa ekonomskim aktivnostima, gospodarstvo i sve ostalo. I ono što je iznimno bitno je da kad popuštamo te mjere, baš zbog tih rezultata i uspjeha koji smo postigli, mi sad možemo ići u to jedno popuštanje mjera, ali to mora biti iznimno oprezno. Evo, da se malo poigram riječima, bih rekao trebamo popustiti, ali se ne opustiti. Tako da, to je ono. Sa time se nadam da ćemo uspjeti zadržati virus na razini širenja koja neće ugrožavati pučanstvo. Kako će se sve to odraziti na zdravstveni sustav? Pa, evo, hrvatsko zdravstvo je tu pokazalo jednu zaista zrelinu i uspjeh koji nam baš daje jedan zalog za budućnost, da smo spremni. Ne samo to, nego kroz ovu prvu fazu koju smo tako uspješno izveli, pridobila su se i iskustva koje omogućavaju zdravstvenom sustavu da je sad puno spremniji za sljedeće faze. Tako da ja sam zaista nadam da je sada hrvatsko zdravstvo još spremnije da što god nas čeka u budućnosti da odreagira na dobrobit svih građana. Nedavno ste rekli da se moramo osvijestiti i prilagoditi virusu. Ova situacija će u cijelom svijetu vjerojatno još trajati. Kako će se naš život tome prilagoditi? Pa želio bih se vratiti na tu misao da ove mjere idu protiv ljudske prirode. Mi smo društvena bića, mi se volimo družiti, to je normalno. To je ono što
Sada zapravo mi trebamo razvijati navike i ponašanja koja idu protiv naše naravi. I tu bi se vratio opet, zaista to neće biti lako, ali je nužno za sada dok nemamo nekog lijeka ili cjepiva. I u tome ponovno bi rekao, apeliram na sve građane da se pridržavaju mjera stožera, da i dalje nastave tako uspješno kao što i do sada tu borbu sa COVID-om. Spomenuli ste lijek. Kada bi mogao biti lijek? Cjepivo? Evo, lijek se nadamo da će biti prije cjepiva. Ima trenutno na stotine doslovno randomiziranih studija koje testiraju lijekove koji već postoju pa se prenamjenjuju. Tako da, evo, svi smo u nadi da će se naći. Ima nekih pozitivnih signala još, ali još sve je to prerano za davati neke konkretne savjete. A što se tiče cjepiva, ovako, realne procjene su najranije negdje godinu i pol, a onda i kad se cjepivo razvije i se dokaže da je uspješno, treba će proizvesti stotine miliona doza toga cjepiva, pa će i to trajati. Tako da trebamo biti u tom smislu strpljivi, ali isto tako sa nadom da se znamo suočiti, da se borimo i da život ide dalje. I to ne samo da ide dalje, nego da tu će ljudska snalažljivost i inovativnost bez sumnje pobijediti. Profesore Car, hvala vam na ovom razgovoru za Otvoreno i pozdrav u Singapur. Hvala vama i svako dobro. Profesorica Markoti, čuli smo profesora Cara. Testiranje cjepiva su počela. Budi li to nadu? Koje vi imate neke najnovije informacije u SAD-u su nadoma kliničkog ispitivanja cjepiva? Vas također konzultiraju. Vi ste među svjetskim stručnjacima u toj ekipi. Ma, dobro. Ovako... Nemojte biti samo zatenje sad. Da, postoje neka cjepiva koje su došle do prve faze kliničkih ispitivanja. Inače, tri su faze prije odobravanja cjepiva. I to je jedno američko cjepivo koje se bazira na mRNK jedne kompanije, Moderna, koja radi istraživanje, odnosno kreiranje cjepiva u suradnji sa najvećim znanstveno-istraživačkim biomedicinskim centrom ne samo u Sjedinjenim američkim državama, nego i u svijetu, Nacionalnim institutom za zdravlje. I oni su ušli u tu jednu fazu. Ta tehnologija je vrlo obećavajuća, vrlo moderna i moglo bi se dogoditi da može takvo cjepivo dosta brzo napredovati, ali vidjet ćemo. Druga klinička studija prema onome što je Svjetska zdravstvena objavila je isto tako prva faza jedno kinesko cjepivo, a koliko čujem, evo sad je tu negdje nadomak i Oxford i Njemačka, različiti centri koji pokušavaju se brzo približiti toj prvoj fazi. Postoje naravno i pokušaj izrade različitih lijekova ili analize lijekova koji su već postojeći da se vidi jel se mogu upotrijebiti za ovaj novi koronavirus. Isto tako postoje moderne tehnologije koje omogućavaju da vi koristite stanice imunološkog sustava za na neki način usmjeravanje prema tom virusu i u tom jednom evo istraživanju se nadamo da ćemo sudjelovati koje bi bilo isto tako jako moderno i jako propulzivno, pa vidjet ćemo što će biti od svega toga, ali su napori ogromni u znanstvenoj zajednici u svijetu da se pokuša čim prije naći ili cjepivo ili lijek ili oboje naravno. Gospođo Trogalić, koliko otprilike su pacijenti na respiratoru i kako to izgleda kada uspijete pacijenta podići na noge? Pa pacijenti su, naši pacijenti ležeći, sada su da već dosta dugo na respiratoru, više od 2 tjedna. Onaj trenutak kada je pacijentu bolje i kad ga počinjemo buditi, skidamo sa respiratora, to nam je najljepši trenutak.
i vidimo zapravo zbunjeni su kad nas vide, vide, samo nam čuju glas, ali ne vide nam lica. Tako da nam je to u našem radu najveća nagrada kad možemo nekog skinuti s respiratora i kad zapravo samostalno diše i možemo ga preseliti na drugi odjel. Koliko je sada pacijenata kod vas na respiratoru? Sada je trenutno 7 pacijenata na respiratoru. Docent Čivljak, sad kad se ublažavaju mjere, što smijemo, što ne smijemo raditi? Pa ublažavanje mjera ja doživljavam i kao zdravstveni radnik i kao građanin Hrvatske. S jedne strane, kao građanin, ja bih htio ići u restoran, ići na plažu, ići na izlete i naravno da mi ograničavanje mjera nije ugodno živjeti na takav način, ali s druge strane, kao infektolog i liječnik koji sam svjestan rizika pretjeranog zbližavanja, razumijem i naši građani moraju razumjeti da su te mjere uvedene za njihovo dobro i da i uz popuštanje mjera ograničenja kretanja i socijalnog kontakta, oni mogu nastaviti kvalitetno živjeti, ali im nije dozvoljeno sve. Dakle, mi se moramo i dalje nastaviti smanjiti druženje i kontakte na najmanju moguću mjeru. Dakle, kontakte ostvarivati one koji su nužni na onoj blizini koja je dozvoljena, poštivajući metar udaljenosti u zatvorenom prostoru, 2 metra na otvorenom prostoru. Bolesnicima je potrebno preporučiti da nose maske. Obični građani bez simptoma bolesti ne moraju nositi masku, ali je bitno da se ne približavaju jedan drugom nepotrebno. I uz pridržavanje tih mjera zaštite, mislim da i uz popuštanje određene razine tih restriktivnih mjera neće biti rizika ako se građani budu pridržavali tih savjeta epidemiologa, da ne pretjeruju tom bliskosti i socijalnog kontakta. Pogledajmo nekoliko pitanja naših gledatelja, pa ako možete odgovoriti, bilo bi super. Ivo Srhoj pita, kako se misli organizirati nastava u školama s obzirom na ograničenja okupljanja grupa do 10 ljudi? Postoji li prepreka da se nastava s održavanjem škole kao i do sada nastavi s održavanjem, jer razredi osnovne škole od 1. do 4. nisu kritični s obzirom na to da nemaju upisne rokove niti polažu prijemne ispite? Hvala, Ivo. Može neko odgovoriti? Još jedno je vezano uz školu. Djeca mogu donijeti doma virus, to će biti problem. Moram spomenuti nepotrebno dozvoljavanje odlaska u crkvu, ali to je već druga priča. Mjere treba pooštriti još mjesec dana, moje osobno mišljenje. Evo, ako želite, mogu ja odgovoriti. Dakle, mi smo u ovom strahu, mi smo u strahu od virusa, čak i mi zdravstveni djelatnici, bili, pitali se na koji način ćemo ograničiti kontakt, međusobni kontakt zdravstvenih djelatnika kada je korona ušla u našu bolnicu. I onda smo shvatili da i naši uobičajeni kontakti unutar bolnice se moraju reducirati. Mi kad se obučemo u zaštitnu opremu i kad pristupamo bolesniku, mi smo tada u biti najsigurniji. Jer kad stavite masku, rukavice, naočale, ogrtač, mi se najmanje bojimo kontakta sa bolesnikom jer tada smo maksimalno zaštićeni. Rizik za nas zdravstvene djelatnike počinje kada mi skinemo tu zaštitnu odjeću, kad se vratimo u prostor u kojem nema bolesnika, gdje moramo nastaviti se pridržavati te preporučene distance i inzistirati na nošenju maski, jer se i zdravstveni djelatnici mogu zaraziti međusobno, pa isto tako i djeca u školi. Dakle, ukoliko se može omogućiti, dakle, smanjiti kontakt među djecom i među ljudima koji rade u nekoj organizaciji, tvrtki, pri čemu je čak i puno važnije pranje i higijena ruku od nošenja maski, jer mi ne smijemo zaboraviti da je higijena ruku važan moment u borbi protiv širenja koronavirusa. Ministre? Ma da, želio sam reći da ove mjere su promišljene i nisu unaprijed donesene. Ovakve mjere postoje na internacionalnom nivou. Dakle, vidimo da mnoge europske države upravo slične mjere donose. Ono što je potrebno naglasiti da su ovo mjere političko-zdravstvene geneze, ali da ih je potrebno operacionalizirati. To će napraviti epidemiološka struka. Dakle, za sve ove aktivnosti koje su dozvoljene moraju biti propisani određeni uvjeti. Dakle, preporuke od strane epidemiologa na koji način će se i oni će sve nadzirati. Tako je. Pitanje je za sve li virus nastao u laboratoriju ili na tržnici u Wuhanu i koja je razlika između jednog i drugog virusa? Pa dobro, to se pitanje pojavljuje. Znači, može se danas, postoji jedna disciplina koja se razvija zadnjih 15 godina, zove se forenzička mikrobiologija.
virusu prirodi i virusu laboratoriju. Ako uzgajate virus u laboratoriju, vi ga uzgajate u posebnim uvjetima na određenim staničnim kulturama, u određenim medijima, tu su određene kemikalije i slično. I tim sofisticiranim metodama koje koristi forenzička mikrobiologija, vi recimo možete između ostalog dokazati neke vrlo male tragove nekakvih kemikalija ako se to radi u uzorcima materijala, ako se radilo mm-hmm. o nekakvom umjetno generiranom mikroorganizmu. Isto tako može se cijelim nizom metoda pokušati vidjeti jesu li neke karakteristike molekularne tog virusa nešto što bi moglo upućivati da je nastao u laboratoriju i slično. Danas još uvijek ne postoji, dakle, takva istraživanja se provode, sasvim normalno, jer ovo vrlo jedna neuobičajena epidemija i po tome normalno da može izazvati određenu sumnju. Dosadašnja istraživanja nisu potvrdila da je virus kreiran u laboratoriju, međutim i ta istraživanja se isto dalje nastavljaju. I ono što sam više puta rekla i što govorim studentima, dakle, priroda je tu najkreativnija i najveći bioterorist i to je kroz povijest pokazala kad su brojne različite epidemije ubijale po 50% stanovništva, recimo u Europi, kao što je to kuga učinila, kao što su velike boginje znale cijele generacije djece uništiti. Dakle, priroda je enorman bioterorist i može puno toga napraviti s virusima. Da vidimo eventualno još dva pitanja. Ako imamo pitanje za ministra, mislite li da treba prepustiti individualne odgovornosti građana, njihovo ponašanje, naravno uz donošenje preporuka, ali bez zakonskih ograničenja, omogućiti rad svima koji to žele? Jesmo li dovoljno zreli kao društvo za takav korak? Pa do ovog trenutka pokazali smo se iznimno zrelim i mišljenja sam da je do određenog nivoa moguće uz date preporuke, vrlo jasne preporuke od epidemiološke struke, dozvoliti građanima da rade ono što misle da je najbolje. Međutim, to samo do određenog nivoa. Onaj nivo rizika koji je prenaglašen, mislim da bi ipak trebalo jasnije na neki način ograničiti. Još jedno pitanje, kolika je mogućnost da se netko tko je prebolio koronavirus nakon dužeg perioda ponovno zarazi ili je kao kod osoba koje kada preleže ospice, organizam stječe imunitet na taj virus? To ćemo još vidjeti. Uh-huh. Znači, postoje obe mogućnosti i da se virus ponaša recimo kao gripa pa da se ta imunost ne zadržava predugo. Ili moguće da se bude ponašao kao ospice, da će ta imunost trajati godinama i da se onda oni koji su se zarazili mogu osjećati sigurnim godinama. Za to će biti potrebno nešto dulje vrijeme, tek negdje peti mjesec od kad su se prvi pacijenti u Kini zarazili i treba će vidjeti hoće li oni imati taj zaštitni imunitet. Mm-hmm. Dobro, nećemo više stići sa pitanjima. Ministre, kako smo uspjeli izbjeći scenarij Italije, Španjolske? Pa da, možda smo već polako i zaboravili one trenutke kada smo govorili da se nalazimo u prvoj fazi, pa u drugoj fazi, pa potom u trećoj fazi. Dakle, to je ta strategija naše obrane, a među inima koji je omogućavao stvaranje iste je upravo profesor Car. Uh-huh. Naime, mi smo se još u prvom mjesecu čuli i razgovarali dugo na ovu temu. I tako koristeći nekakva iskustva iz Singapura, ostalih zemalja, stvorili smo našu strategiju koja, ako se sjećate, bila u prvom trenutku usmjerena na sprječavanje unosa virusa, ulaska virusa u Republiku Hrvatsku. Međutim, s obzirom na zbivanja u Italiji, bilo je izvjesno da će prije ili kasnije taj virus doći. Nakon što je on došao, borili smo se dosta dugo da održimo infekciju na pojedinačnim slučajevima. Imali smo sreću pri tome da su prvo detektirani bili u klinici za infektivne bolesti u Rijeci. Dakle, vrlo brzo je mreža kontakata detektirana, oni su stavljeni pod nadzor i na taj način smo dobili na vremenu i osigurali brzu tranziciju zdravstvenog sustava. U trećoj pak fazi smo reorganizirali isti, pripremili ga i sad da ne duljim, mislim da smo vrlo promišljeno i adekvatno napravili ovo što smo do sada radili. Međutim, ovo popuštanje mjera shvaćam kao jedan signal i vizije i nade i optimizma i mislim da ovako odgovorni kao što smo bili do sada možemo i u buduće polučiti dobre rezultate. Docent, kada idemo na more? Rekli ste, pa na more idemo kada nam stožer to preporuči. Ja slušam isto tako mjere epidemiološke službe i civilnog stožera Republike Hrvatske koji će u pravo vrijeme procijeniti
na pravi način kad ćemo svi moći ići na more, pa ćemo ići zajedno. Da. Hvala vam puno, hvala i vama, gospođo Trogilić. Pozdravite sve svoje sestre. Nadam se da nećete još dugo nositi maske koje ostavljaju tragove. Koliko ostaje trag još? Pa jedno 2 sata. Da. Nakon 4 sata provedenih s bolesnicima, 2 sata ostaju tragovi maske. Hvala vama, Hrvatskoj televiziji, na izvrsnom dokumentarcu, na svemu što čime nas pratite, na entuzijazmu vaše suradnice gospođe Ištuk i njenoj upornosti koja nam je došla onda dati ideju da zajedno sa gospođom Čakarun odlučimo da to ne bude cijeli niz priloga, nego jedan lijepi dokumentarac. I puno vam hvala, to će biti za povijest ove klinike. Hvala vama, borcima, dijelu boraca protiv koronavirusa. Ima ih još puno koji su i u bolnicama i klinikama. Ruži ću odnijeti ovaj cvijet. A onima koji su propustili dokumentarac, možete ga pogledati na našoj platformi HRT. Hvala vam još jedan put. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz Otvoreno. Gledajte nas u ponedjeljak, isto vrijeme, isti program. Ugodan nastavak večeri. Ostanite uz HRT, ostanite doma. Doviđenja. Hvala vam na odgovorima. Hoćemo tako? Može i tako. Hvala vam.